Ja ću vam se kratko predstaviti, Jadranka Polović, ja sam politologinja po struci, magistrirala sam i doktorirala na međunarodnim odnosima, uglavnom na temi zapravo utjecaja Sjedinjenih Američkih Država prema regiji. Radim na jednoj privatnoj visokoj školi u Splitu, tamo sam prodekanica, znači to je visoka škola za multimedijske i komunikacijske tehnologije. Kolege koje dolaze sa filmske umjetnosti, akademije, znači oni otprilike znaju o čemu se radi, znači tamo imamo tri smjera, upravo sam o tome i pričala, na kojem se školuju i montažeri, snimatelji, tehnolozi koji rade, znači u medijima na filmu, novinari i ono što je meni možda vrlo interesantan smjer, to je medijska produkcija. Inače, ovdje sam koristila boravak na Erasmusu preko Splitskog sveučilišta. Naime, kao vjerujem i vaše kolege ovdje, vaši profesori i tako dalje, i ja sam vanjska honorarna suradnica na Splitskom, na nizu fakulteta na Splitskom sveučilištu. Ovdje dolazim zapravo ispred Umjetničke akademije u Splitu, na kojoj držim jedan kolegij, o kojem danas ću dio tih mojih predavanja zapravo reći vama, to je medijska pismenost i kultura. Ja ću govoriti na hrvatskom jeziku, nastojat ću govoriti polako. Ukoliko bude nerazumijevanja, slobodno me možete prekinuti, zatražiti pojašnjenje i ja ću vrlo rado evo, s pomoć kolega nekako ćemo se razumijeti, mislim da neće biti problem. Danas vi ovdje zapravo se školujete na obrazovnom fakultetu, mislim da su mediji i način kako mediji funkcioniraju vrlo važni za, znači saznanja o tome, vrlo su važna recimo za neku vašu buduću karijeru. Pretpostavljam da će mnogi od vas ovdje raditi u školama, raditi sa djecom i vi dobro znate da danas zapravo kada dobijete dijete u školi, jednako kao i mama i tata, znači obitelj, vrlo teško djeluje na njega. Pa nekad se desi da su te primarne institucije poput obitelji, recimo poput škole i tako dalje, manje utjecajni nego što su to recimo mediji i što su, evo, zahvaljujem. Može. Nego što su to mediji, što su društvene mreže, što je internet. Znači, tamo zapravo djeca jednostavno prikupljaju najvažnije podatke koje vam sutra mogu naprosto suprotstaviti. Zato mislim da je za sve ljude koji rade u školama, koji rade u procesu obrazovanja, itekako važno zapravo da imaju neka saznanja o tome kako mediji djeluju. Jedan od vrlo utjecajnih autora, ja sam ovdje stavila na kraju mog predavanja, stavila sam dvije knjige koje bih vam ovako preporučila da pročitate, a na primjer Manuel Castells, jedan od vrlo utjecajnih autora, u svojoj knjizi znači Moć komunikacija, on zapravo navodi kolika je, ako je zapravo demokratski poredak bitna sastavnica znači našeg suvremenog društva, onda možete misliti kakav je utjecaj medija. Znači mediji utječu i na naše stavove, i na naša uvjerenja, na političke procese koji se odvijaju u društvu. Vrlo često su snažniji, znači to ćemo upravo ovdje vidjeti, i od političkih stranaka i od političara kojima vjerujemo. Znači, postoji jedna uzajamna interakcija, znači između politike i medija. Znači, mediji danas u suvremenom društvu nisu samo ono što mi danas ovdje vjerujemo i što nam je vrlo često bilo podastrto, da postoje zapravo slobodni mediji, da postoji ta obrazovna, prosvjetiteljska uloga medija, ona je sve manja. Znači, medije zapravo uvijek treba promatrati u kontekstu političkog, ekonomskog, socijalnog života neke zemlje. Oni su sve više pod logikom, znači, profita, komercijalni mediji, znači, uvijek vam se pružaju nekakve informacije koje imaju jednu manipulirajuću moć. Zato sam ja danas zapravo pripremila jedno predavanje koje govori zapravo o tim medijskim manipulacijama i vidjet ćemo kako mediji doista funkcioniraju. U prvom dijelu ovog mog predavanja želim objasniti zapravo što je, o čemu se radi kada govorim o tim medijskim manipulacijama.
Radi se o svojevrsnoj tehnici društvenog inženjeringa, skupom tehnika kojim se utječe na stavove i ponašanje zapravo građana. Danas postoje dvije struke koje su neobično značajne, a to je kada govorimo o medijima, to vam je, evo, uzet ćemo primjer recimo političkih kampanja. Kada govorite o političkim kampanjama, onda bi bilo logično nekako da na to utjecaj imaju politikolozi, da imaju utjecaj sociolozi i tako dalje. Međutim, njihov utjecaj je sve manji, sve veći je utjecaj zapravo agencija za odnose sa javnošću. Znači, ono PR agencija koje, to ćete vidjeti, znači sve više je utjecaj tog političkog marketinga i možemo reći isto jedne struke koja je jako dominantna, a to vam je zapravo vizualne dizajneri vizualnih komunikacija dobivaju u tim nekakvim političkim kampanjama sve veću ulogu. Evo, čak i jučer smo bili, ovdje smo raspravljali pa smo govorili, znači, o nekakvim političkim novim identitetima, novim strankama i tako dalje. I onda smo zapravo odmah počeli od tog znaka. Znači, najvažnije u stvari kada idete, nitko više danas zapravo ne pita za nikakav politički program, nego se pita, znači, kakav će vam biti taj vizualni identitet i ono što je jako bitno, znači način na koji ćete biti predstavljeni. To znači da je, ako ste političar, postaje vam važnije što ste obukli, kako ste se našminkali, koje auto vozite, gdje ste večerali, s kim se družite, što radi vaša supruga ili suprug i tako dalje. Znači, to su one stvari koje približuju političara ili jednu političku osobu, znači masi za koju treba glasati. Međutim, ovo sam vam sve ispričala da vam upravo kažem da aspekt odnosa s javnošću, znači taj famozni PR, uključuje zablude, propagande, suzbijanje informacija ili suzbijanje isticanja stajališta. Na taj način dolazimo do jednog posebnog procesa, a to je stvaranja duboko kontroliranog društva putem podsvjesne manipulacije. Ljudi prestaju koristiti racionalne argumente, oni se zapravo preusmjeravaju pozornost na druge teme i događaje, a cilj je, nažalost, zapravo kontrola nad ljudima i resursima. Ja ne znam kako funkcioniraju mediji u, recimo, Makedoniji, ali mogu vam samo ispričati kako funkcioniraju mediji u Hrvatskoj, znate. Mi 3 dana zapravo imamo neku informaciju, recimo migranti. E, to je ta informacija i sad mi znate, ono, cijela nacija putem medija, mi stalno dolazimo do toga, dobivamo nove informacije, mi smo jako uzbuđeni i tako dalje, svi sudjelujemo kako će se riješiti ta kriza i tako dalje. E onda, znate, nakon petka se ta tema zaboravi, odjedanput vam ispadnu bombastični naslovi, bivši premijer Sanader treba izaći iz zatvora. I onda svi zaboravimo na te migrante, znači i onda se zapravo uključimo na Sanadera. Onda vam treća tema, nakon 2 dana zaboravimo i Sanadera, znači, i onda vam iskoči neka tema iz Europske unije, Europske komisije, što je rekla i tako dalje, jesmo li dobili para ili ne, onda su izbori i tako dalje. Dakle, ni jednu temu ne dovršavamo. Znači, ono što je bitno i u čemu mediji odigravaju nevjerojatno veliku ulogu, a to je da mediji ne puštaju, ne dozvoljavaju raspravu. Razumijete, oni nameću jedan tempo, nema nikakve rasprave o ozbiljnim društvenim problemima koje doživljavamo. Evo, pozdravljam kolege. Svako društvo, naravno, imamo velike društvene probleme, pogotovo mi ovdje na Balkanu. Međutim, mediji nas jednostavno ne dozvoljavaju. Znači, to je to. Vrlo, vrlo kratko se traje. Znači, možete raspravljati i uglavnom ljudi nemaju vremena niti za razmišljanje, nego pasivno primaju informacije i tako upijaju stavove. I znači, jednostavno, mediji su ti koji vam preusmjeravaju pažnju na neki drugi događaj.
Znači, politička manipulacija je vrlo često primijenjena u političkim kampanjama. Ja, evo, neću ulaziti u vaše unutarnje makedonske odnose, međutim, dobro znam da u ovom trenutku imate zapravo taj jedan unutarnji problem i da se ovo zapravo upravo zasniva na medijskim manipulacijama. Znači, imate dvije stranke, opoziciju, imate vladajuću stranku, postoje podaci i postoji cijela priča, manipulativna priča, znači oko toga. Ja u to neću ulaziti ko je u pravu, ko je u krivu, koji su točni podaci, koji nisu. Međutim, mislim da su to duboko ozbiljne stvari koje nije samo odradila vlada, nego su odradile PR agencije, kao što ćemo vidjeti da se kod ovih, ja ću vam kasnije predstaviti tu jednu medijsku sliku rata, da zapravo postoje privatne PR agencije koje odrađuju cijele kampanje oko ovih velikih ratova koje se događaju, pa čak i na prostoru ovdje gdje jesmo. Znači, politička manipulacija je strategija koja je namijenjena promjeni ili utjecaja na političke odluke i ona uključuje vrlo složene alate i tehnike, na primjer upravljanje emocijama u odnosu prema susjedima ili određenim društvenim temama. Na primjer, ja ću još jedan put ponoviti, u Hrvatskoj, ja ne znam kako je ovdje, kažem, ne znam kako ovdje mediji gledaju, ali recimo ogroman ulazak izbjeglica, migranata u Hrvatsku, a do sad ih je ušlo, evo sinoć sam vidjela prema posljednjim podacima, gotovo 300.000, je isključivo empatičan, emocionalan. Znači, mi to doživljavamo kao jednu humanitarnu krizu, isključivo zato što tako mediji to predstavljaju. Ja sam jučer bila na pravnom fakultetu pa sam rekla, nije mi jasno, to su ljudi, znači, koji dolaze, koji imaju puno para, a nemaju dokumenata. A s druge strane, u tom cijelom konglomeratu, znači toj masi ljudi koja pristiže, imate uglavnom više od 70%, znači muškaraca u najboljoj životnoj dobi, znači tu negdje od 35 do 55 godina. Prema tome, nije jasno zapravo što se zbiva. Postoje djeca koja zapravo nemaju ni roditelje, jednostavno se pušta preko granice. Međutim, ono što je bitno u Hrvatskoj je da se ti problemi ne propituju. Znači, taj sigurnosni, demografski aspekt, utjecaj na identitet, nikakva rasprava, znači, o tim temama nije dozvoljena. U tom momentu postoji ta jedna simbioza između politike, recimo prvenstveno Europske unije, koja vrši pritisak na našeg premijera, medija, znači svi mainstream, znači oni vladini mediji, kontrolirani mediji, oni na takav način predstavljaju cijelu priču. Vi morate, u stvari da biste dobili neke informacije, onda tragate onako za nekim alternativnim medijima, alternativnim izvorima, što vam zapravo vrlo se često podvodi pod te teorije zavjere, teoretičare zavjere. Međutim, činjenica je da se radi u stvari o nekoj zavjeri koja stvarno nije do kraja razjašnjena, u najmanju ruku da se radi o vrlo, vrlo ozbiljnim i teškim medijskim manipulacijama. Ono što mediji danas koriste i za to ko od vas bude radio, znači možda neko bude radio u medijima, možda neko bude radio u tim PR agencijama, najvažnija stvar zapravo da postoji ta tehnika spina. Dakle, vi pustite nekakvu informaciju i kada obrnete neku informaciju, 100 puta je ponovite, ona postaje istina. Nitko je zapravo ne propituje, ljudi jednostavno nemaju, to je ta brzina u kojem postoji ta komunikacija i tako dalje. Mi naprosto nemamo nikakvog vremena propitivati, promišljati to. Postoje stvarno rijetki ljudi možda koji će sjesti pa se zaustaviti. Ljudi su obuzeti nekim drugim egzistencijalnim problemima, radom i tako dalje, oni naprosto nemaju vremena. Kako se puštaju spinovi? Nikad u medijima postoji jedna stvar, znate, vi nikad ne puštate, mislim, postoji to da se puste laži, to ćemo vidjeti kasnije, međutim, najčešće se koristi istina.
Zapravo. Međutim, koristite selektirane informacije, koristite dio informacije i onda je obrćete na jedan način, znači na onaj način da se, evo ja sam ovdje, tvrdnja, poricanje tvrdnja, znači imate jednu praksu selektivnog iznošenja činjenica, prikrivanja loših vijesti i nerazjašnjen krug vijesti iz izvora bliskih vlasti. U medijima, ko sve radi u medijima? U medijima rade zapravo i novinari, ljudi koji se bave medijima, koji pišu, koji vas izvještavaju i tako dalje. Međutim, isto tako u medijske stručnjake uključujemo i PR stručnjake. U Hrvatskoj, kako se ovdje kaže, glasnogovornici, to su potparoli, ja? Potparol, da. Znači, postojite. I sada kad imate potparola, ono je, na primjer, iznosi stavove neke korporacije, najvažnija je stvar da uvijek postoji jedna interakcija, postoji bliskost između potparola, znači i svih lokalnih nacionalnih medija. Dakle, oni su ono prst i nokat, što bi rekli. Nema problema. Znači, to je jedna najvažnija stvar da vi imate blisku suradnju. Znači, ako ste potparol, onda vi jednostavno servirate informacije medijima. Kako današnji mediji funkcioniraju? Ja ne znam, kažem, isto tako ponavljam u Hrvatskoj, a ja ću vam sada ponoviti jednu razliku, samo da vam kažem, jer je za vas to bitno, možda će neki i raditi u medijima. Kada dođu, pa to se dogodilo i ovdje jučer kada sam bila, mediji dođu i događa se neki događaj. Neka presica, nešto se događa i onda mediji dođu, mediji nemaju više vremena, nego kažu ajte molim vas brzo, brzo, brzo da uzmemo izjavu i oni znači onda odmah trče, uzmu, pitaju vas, nemaju vremena vas slušati što vi govorite i tako, nego vas pitaju, oni uzmu tu izjavu i onda žure u redakciju, oni to nekako napišu, vrlo često krivo, ljudi se naljute kako ih prezentiraju jer to nisu rekli ili nisu mislili. Svako od nas, svaka javna osoba je prošla te probleme i na kraju u stvari dignete ruke, ne valja se živcirati oko toga. A recimo prije nekoliko godina sam bila u Italiji na jednoj pres konferenciji gdje je bila predstavljena jedna izložba iz Splita i tada sam vidjela, izvolite. Tada sam vidjela jedan drugi način, to mi nije bilo jasno. Znate, gradonačelnik je priredio nekakvu konferenciju, pres konferenciju i onda su došli ti lokalni mediji, došao i Rai Uno, Rai Tre, ne znam ko je sve došao i onda su ti novinari sjeli, meni je to bilo nevjerojatno i taj gradonačelnik je pričao jednu sat vremena. I oni su svi sjedili tu, kamere su bile uključene, ovi su pisali i kad je on završio, on je rekao imate li pitanja i onda su oni postavljali, ja ne znam talijanski, ali sam vidjela da su postavljali vrlo duboka, trezvena i razumna pitanja i onda su znači funkcionirali su na potpuno drugi način na koji se ponašaju recimo mediji ovdje. Ono što mediji danas rade, oni vam dođu jednostavno, ti novinari onda trče, brže bolje napišu kratke vijesti ili na primjer ono najvažnije je recimo izvještaj one HINA, Tanjug i te ove novinske agencije. Znači nacionalne, oni vam dobiju te agencijske podatke i onda na portalima ovi svi brže bolje onako prepišu sve to i onda nalazite iste vijesti na svim portalima. Evo pogledajte, selektirajte i vidjet ćete da u stvari je sve potpuno isto. E sad, ko su medijski manipulatori? Dakle, novinari udruženi sa... Evo ga, političarima, političkim strankama, diplomaciji. Hoću vam reći da kad govorimo o novinarima, onda ne mislim zapravo na novinare. Ja ću vam samo reći primjer u Hrvatskoj. Ja dolazim iz Splita i ono što je trend u Hrvatskoj da ima vrlo, vrlo malo novinara sa završenim fakultetom. Što je veliki, veliki problem. Znači, više ne imate onih... specijaliziranih novinara, znate da neko prati ekonomiju, pa neko prati međunarodnu politiku i tako dalje. To vam nema.
jedan dan vas pošalje na tržnicu, na onako, pa kaže, ajde vidi tamo kakve su cijene jabuka, vidi koliko je riba, i drugi dan vas pošalje u ured predsjednika ili predsjednice da idete tamo izvještavati. Dakle, to je, i vi zapravo nemate. Ono što u splitskim medijima, ja radim u medijima, radim i na televiziji, mogu vam samo reći da osim ogranka tog studija Hrvatske radio televizije i Hrvatskog radija, koji primaju, znači, novinare sa završenim fakultetom, to je jako bitno, ostali mediji, uključujući i portale, uopće ne uzimaju u obzir, znači, ne primaju, uopće nema niko od tih kolega koji rade, znači, nema završen fakultet. Neko od njih bolji, neko je gori. Slobodna Dalmacija kao veliki dnevni list, ne znam koliko znate, ali evo, starije kolege to znaju, oni su gradili taj jedan trend da su imali, znači, dobre novinare i tako dalje. Međutim, posljednjih godina isto tako uzimaju novinare, ono što se doslovno kaže, s ulice, dođi, odradi, te plaće su vrlo slabe, status novinara je nezaštićen. Prema tome, mislim, to novinarsko udruženje nije puno učinilo, znate, da se status profesije podigne, što je jako, jako bitno. Dakle, nisu novinari, nego medijske institucije kao medijske kuće plus urednici i vlasnici udruženi sa političarima, političkim strankama, diplomacijama, međunarodnim organizacijama, integracijama, međunarodnim sporazumima, znači, zajedno mogu djelovati manipulativno. Mogu djelovati uključujući i nevladine organizacije, vrlo često mogu isto tako pustiti, bez obzira koliko vjerujemo u civilnom sektoru, mogu pustiti, znači, nekakve manipulativne informacije, na primjer po pitanjima ljudskih prava, okoliša i tako dalje. I recimo, religijske grupacije koje vode kampanju za ili protiv određene vladine politike, obrazovanje braka, obitelji, pobačaja, eutanazije, znači, to su neka vrijednosna pitanja koja su bitna. Naravno, poslodavci i zaposleni, sindikati, korporacije, na primjer, u Hrvatskoj vam se vodi vrlo velika kampanja protiv javnog sektora. Znate, svi koji rade u javnom sektoru su neradnici, paraziti, na državnim jaslama, loši ljudi, u najmanju ruku kriminalci, to je apsolutno nedopustivo. Onda kada je riječ zapravo i o borbi protiv korupcije, onda dolazite do nekih problema kada je, na primjer, nedopustivo, vlada ne smije imati avion, ne daj Bože ako se netko poveze do dućana ili po dijete u školu sa službenim autom ili tako dalje, to je, znači, sve dio jednog neoliberalnog stava. Ja vas plaćam, znate, ono, privatni kapital je daleko moćniji i daleko, to će vjerojatno doći i do vas. Dakle, to je taj jedan novi diskurs i jedna nova agenda, i i onda zapravo vidite, sinoć, na primjer, sam vidjela na internetu da je bila jedna velika kampanja na centralnoj toj emisiji Otvoreno, koja se zove na Hrvatskoj televiziji, u kojem su zapravo poslodavci zahtijevali još veću fleksibilizaciju rada, još veće otpuštanje kočnica u Zakonu o radu. Prema tome, ono, da vas neko može zaposliti jedno 100 sati na dan, da vam da plaću 2 eura, to je u biti za poslodavce najbolje. I prema tome, Hrvatska televizija zapravo isto tako uključivanjem i odabirom gostiju zapravo sudjeluje u tome. Evo, ovdje sam vam samo htjela reći da mediji se javljaju kao manipulatori, radio, TV novine, časopisi, interneti, izvještavaju u korist spina koji koriste političari, korporacije ili lobby grupe, i ono što je jako bitno da se uvijek pokažu, koriste određene fokusne grupe, upravo je to fokusna grupa koja sam vam sinoć govorila na tom Otvorenom, dakle, određene grupe poslodavaca ili ne znam nija, nekoliko ljudi se nađe i onda oni
oni prodaju ovaj, tu novu, taj spin, tu novu politiku i naravno ljudi jednostavno ovaj, bez kritičkog promišljanja jednostavno počinju vjerovati u to. Ovo je, na primjer, medijska manipulacija je zapravo proizvodnja stvarnosti u kolektivnoj psihi. Kasnije ćemo vidjeti, evo ja sam ovdje rekla, stvaranje ili uništavanje društvenih pokreta, ja ću se zadržati kod arapskog proljeća. Stvaranje umjetnih problema, financijskih kriza, na primjer ta politika štednje i te strukturne reforme, način, ako hoćete zdravom logikom promisliti, onda ćete vidjeti da to nije nikakvo rješenje, niti je to ključ problema. Problem je u svakom slučaju znači velike korporacije, veliki privatni kapital i zapravo ta njegova ogromna želja za zaradom. Međutim, na kraju ono što ispada kao rješenje jeste to je da se znači recimo vašim profesorima, vama kao budućim nastavnicima u školi, da se smanje plaće do beskraja i da se istovremeno zapravo podignu porezi, znači od poreza na stanove u kojoj živite, kuće u kojima jeste, da vam se podigne cijena plina, cijena energenata i tako dalje, ali da se istovremeno zapravo niti najmanje ne oporezuje znači kapital, niti porez na dobit, jer ti veliki investitori, ta paradigma i taj diskurs tih stranih privatnih investicija, dakle, svi tragamo za tome, to je ono apsolutno must have. Znači, to je, oni su ti stvaratelji naših budućih radnih mjesta, oni nam daju plaću i dakle, uključujući i vašu makedonsku i hrvatsku ovaj vladu i sve vlade ovdje, oni zapravo ničice padaju na koljena, znate, ako dođe kakav Kinez, kakav šejk ili kakva budala ili kriminalac izvana i ovaj, i sve bi mu dali. Sve bi dali, vas bi dali. To je već ono, ovaj, nema uopće ograničenja koje se mogu dati ovaj, takvim. To je znači jedna nova paradigma, jedan novi diskurs u kojem mi danas zapravo živimo. Ono što je problem zapravo je nedostatak tih drugih informacija, tih nekakvih, rekla bi, alternativnih izvora koje morate ovako svijećom tražiti i to postaje problem. Ja sam ovdje isto predstavila jednu knjigu Noama Chomskog, vidjet ćete Mediji i propaganda sistem. Ona se nalazi, znači to je jedna od potpuno free elektronskih knjiga, dostupna u PDF izdanju na internetu, možete i pogledati i odlična je. I on tu zapravo objašnjava kako to djeluje. Znači, postoji ta strategija ometanja. Ono što sam ja rekla, odvratiti pažnju javnosti od važnih društvenih pitanja. Naprimjer, vi imate poplavu beznačajnih informacija. To su, na primjer, uživanje u ovim reality showima. Pogledajte portale pa ćete vidjeti Soraja ovo, Soraja ono. Kako ona dolazi do love, kako ovaj... znači ko je što operirao, kako ćemo ovaj, kako ćemo smršaviti, kako ćemo, ne znam, šta treba jesti, šta treba ovaj, ili imate neke informacije koje se naprosto znači putem medija kontrolirano puštaju da se ne bi zadržali na onim bitnim recimo problemima koje danas u svakom slučaju opterećuju društvo. Znači, to je ono, evo ja sam ovdje ovaj, citirala Chomskog, on tu kaže tiha oružja za tihi rat, da se drži pozornost javnosti, pažnje javnosti, daleko od stvarnih društvenih problema, okupirajte im misli pitanjima bez važnosti, zadržati javnost zauzetu, mi smo stalno zauzeti nekakvim medijskim interpretacijama ili ne znam, nije, evo žene, cure znaju, na primjer, evo samo sjetila sam se jedne situacije, sjećate se prije par godina, znači kako je bilo važno one kreme protiv celulita, pa to je bilo ono ludilo, znači kremu protiv celulita, i danas su neke druge stvari, danas su tablete za mršavljenje, znači celulit kao kategorija je više manje napušten, znači stalno smo u nečemu kako nešto održati, kako ovaj... znači, tako da ljudi nemaju vremena za razmišljanje, vratiti ih natrag na farmu među druge životinje. Ne dajte to.
sebi. Chomsky kaže, uvijek postoji, recimo, postavi se problem, onda se postoji reakcija i rješenje. Kao što sam rekla, ova financijska gospodarska kriza, onda je uslijedilo, znači, reakcija je bila osiromašenje građana. Međutim, mainstream mediji i političari su nam ponudili jedno rješenje, a to je zapravo politika štednje. Evo ga, na primjer, mogućnost terorističkog nasilja, to je onaj jedan strašan spin. Ja sam jučer na pravnom fakultetu rekla, stalno je bilo, oni džihadisti su odrubljivali glave, užasne stvari su radili i to smo stalno gledali preko YouTube-a, preko interneta, međutim, unazad ovo mjesec dana, otkad su se komplicirale stvari sa ulaskom Sirije i ovih, onda nema više tih. Hoću reći, Amerikanci kontroliraju i Twitter, i YouTube, i Facebook, znači društvene mreže u potpunosti kontroliraju. Prema tome, ukoliko ne želimo, ne želimo dati moć islamskoj državi, ukoliko ne želimo dati moć Džihadi Džonu, onda ćemo uvesti cenzuru na takve informacije, odnosno nećemo pustiti takve informacije. Ukoliko želimo, znači, da nas takve stvari opsjednu, da rađaju jedan strah u nama, onda ćemo biti bombardirani tim informacijama zapravo i onda na to tražimo zapravo proizvodnje jednog straha. Neku večer ja sam došla iz Splita, znači imala sam dva leta i onda na aerodromu vi dođete tamo, to izuj čizme, izuj ovo, skini narukvicu, naušnicu, nema, sve niči sa sebe, znači. Međutim, s jedne strane ulazi masa ljudi bez ikakvih dokumenata, a ovamo, znate šta, ovamo to je u najmanjom ruku, ne znam kakve mjere sigurnosti koje ne vode ničemu, znači cijeli aerodrom je pod opsadama, znači ovi strani aerodromi, čak imate i naoružane ljude, znači koji gledaju, prema tome stvara se jedna atmosfera straha, jedan strah od tog terorističkog nasilja i onda se događa ono što se, na primjer, dogodilo u Sjedinjenim Američkim Državama uvođenjem Patriot Acta, vrlo sličan, sad je on nešto smanjen, ali isto tako on ostaje na snazi. Imamo uvođenje takvih zakona u Francuskoj, a imamo isto tako uvođenje tih zakona će vjerojatno uslijediti i kod nas. Znači, imamo uvođenje novih sigurnosnih mjera i politika na štetu građanskih sloboda, ono što smo do sada zapravo uživali. To je jedna posebna strategija. Znate, ja se uvijek pitam, vi ste jako mladi ljudi, a ovdje su kolege koji vjerojatno se sjećaju. Naprimjer, ja se pitam kako su ljudi sa prostora bivše Jugoslavije, znači kao samoupravljači, kao ljudi koji su imali puno, puno radnih prava, koji su onako imali plaćeni godišnji odmor, dobivali društvene stanove, imali pristojne plaće, pristojnu egzistenciju i tako dalje, kako su u stvari odjednom pristali biti ovakvi robovi? Evo, to je moje pitanje, stvarno koje ja ne mogu dati, naprosto ne mogu sama sebi ponuditi niti pronaći odgovor, ali je činjenica da se radi o jednoj pomno promišljenoj i odabranoj strategiji navikavanja koji radi cijeli tim stručnjaka. To se, znači, bave se i psiholozi, dakle to više izlazi iz područja politikologije ili sociologije i tako dalje, nego se radi, znači, da ljudi jednostavno postaju spremni, znate, pod udarcima sudbine, kad vas Bog kažnjava, onda kažete više, Bože, šta ću, prihvatit ću sve. Tako, mi smo navikli prihvatiti do sada neprihvatljivo. Radikalne društveno-ekonomske uvjete. U Hrvatskoj jako puno ljudi radi bez plaće. Zašto ti ljudi dolaze na posao? Ajde vi meni kažite. Jer se nadaju nekada da će netko platiti nešto. U Hrvatskoj ljudi rade za plaću s kojom ne možete podmiriti životne troškove.
Zašto to rade? Zašto se ne pobune protiv toga? Vlada radna nesigurnost, vlada privatizacija. Znate, vjerojatno je ovdje ista stvar, ali kako vlada provodi recimo to, recimo tu, to neko pravilo o privatizaciji, nikad vam se ne privatizira, ne kaže se evo sada ćemo mi privatizirati sve fakultete, nego se kaže evo sada ćemo, danas ćemo privatizirati obrazovni fakultet i onda ide otpuštanje profesora, ide smanjivanje plaća onima koji ostanu, smanjivanje prava ovoga onoga i tako dalje. A kolege sa ostalih fakulteta, oni misle, pa čekaj, vidiš, dobro je, to se odnosi na njih, mi uopće nećemo reagirati. Mislim, znate ono, to vam je ona priča o onom posljednjem Židovu, znate, koji nije vjerovao, na kraju je došlo i do njega. Dakle, to su te stvari. Mi smo se navikli na radnu nesigurnost, na fleksibilizaciju rada. U Hrvatskoj od recimo negdje 2002. godine gotovo, mislim, više nema ugovora o radu na, za stalno, ono što se kaže, nego idu ti ugovori, znači dobivate posao na mjesec dana, 15 dana, 3 mjeseca, pola godine i tako dalje. Dakle, to je jedna potpuno nesigurna budućnost, dakle ne bi sad ulazila u tu temu, ali to je, nažalost, ako ovako ostane i ako se ne pobunite, to je zapravo dio vaše budućnosti koja vas čeka. Ono što imamo i što mi vidimo, to je jedna masovna nezaposlenost ovdje u regiji. Ta nezaposlenost je vjerojatno i u Makedoniji velika, u Hrvatskoj je Hrvatska između tri zemlje koja je najveća, to je Španjolska, Grčka i Hrvatska. Imamo vrlo veliku nezaposlenost mladih ljudi, znači uglavnom mladi ljudi kada završe fakultete. Ono što je žalosno, da ja mislim da bi trebalo znati da kada vi završite ovaj fakultet da možete imati posao, jer besmisleno je, znači potpuno je besmisleno društvo koje nije u mogućnosti vama ponuditi takav posao, a to se ono to se stalno događa, znači kažu završi fakultet i onda ideš raditi konobarit, ono, bit ćeš konobar, to je isto tako dobro i znači, nepopularne odluke vlada uglavnom plasira kao bolne i potrebne kako bi se zadobilo prihvaćanje javnosti za buduće promjene, žrtvovanje sa ciljem bolje i obećavajuće budućnosti. Međutim, te bolje i obećavajuće budućnosti u ovom kontekstu nema. To morate zapamtiti. Evo, kratko samo, ovdje sam se puno, ja bi ostala otvorena za vaša predavanja, za vaša pitanja. Hoću reći da je to korištenje uvijek te empatije, emocionalnog aspekta, znači umanjuje mogućnost te neke racionalne analize i otvara mogućnost nametanja, podsvjesnog nametanja ideja, želja i tako dalje, strahova ili izazivanja reakcije. Znači, javnost je danas nesposobna da razumije tehnologiju i metodu za njihovu kontrolu i ropstvo. I ovdje sam opet citirala Chomskog, u kojem kaže kvaliteta obrazovanja, posebno kod nižih društvenih klasa, treba biti osiromašena i osrednja kako bi razlike između nižih i viših društvenih slojeva bile nepremostive za niže slojeve društva. U ovom kontekstu htjela sam reći dvije stvari, da sam neki dan pročitala jedan tekst na internetu, te portalu, gdje je bilo kako se zapravo postoje nova zanimanja u visokim slojevima, recimo na zapadu, gdje se djeca već onako sa par mjeseci kupuju im se dadilje, pa znate, plaćaju se, ne znam, sat vremena tih dadilja košta po 500 funti i one vas od tako dijete od mjesec, dva dana, znači jednostavno navikavaju na na taj novi društveni diskurs, na tu potragu za dobrim mogućnostima, za dobrim fakultetima, da ćete raditi u nekim velikim bankama, korporacijama i tako dalje. Kada govorimo o kvaliteti obrazovanja, onda hoću reći da je apsolutno dominantan trend naglašavanje važnosti tehničkih struka na uštrb društvenih i humanističkih struka.
po meni mislim da bi najbolje bilo da Aristotel, Sokrat i Platon hodaju ulicama i po meni bi oni imaju, mislim da na ovim prostorima upravo filozofi i uopće humanističke i društvene struke imaju najviše posla trenutno, jer sve se nekako riješi, znate, i ekonomija i i tehnika i tako dalje. Međutim, ova kriza društva u kojoj se nalazimo, ona je nerješiva u okviru ovakvih pogleda na svijet. Naravno, mediji vam stalno potiču taj osjećaj individualne krivnje. Danas više nitko nije odgovoran, nego samo vi nađite sebi. Ako nemate posao, ko vam je kriv? Ako nemate stana, ko vam je kriv? Ako niste platili račune, ha, Bože moj, nema veze, niko nije odgovoran za vas. Ono što imate i što morate računati kao budući mladi ljudi koji će raditi u školama, to je razvoj depresivnih stanja, apatičnosti sa ciljem sprječavanja djelovanja pojedinca. Djeca s kojima ćete sresti u školi, to je problem i u Hrvatskoj, dolaze vam gladna, depresivna, pod utjecajem stresnih obiteljskih situacija. Znači, vrlo su mnogobrojni, mnogostruki poremećaji s kojima ćete se sresti i koji će sigurno biti sve više u budućnosti. Sada ću samo kratko reći o medijskoj slici rata. Znači da, samo da znate, budući da na ovim prostorima, odnosno ne samo mi smo prošli te ratove, a neki nam se od njih već i spremaju, hoću reći, međutim, vrlo je važno da znate možda tu pozadinu nekih ratova od onog prvog Zaljevskog rata, ne znam jeste se vi tada rodili, znači 1991. godine Pustinjska oluja prvog Zaljevskog rata koji je uveo zapravo jednu novu prirodu ratovanja, pa do Arapskog proljeća, rata u Iraku, Libiji, ne znam nije, Siriji i tako dalje. Znači da je komunikacijska tehnologija, zapravo mediji, ti elektronski mediji su promijenili prirodu medija i prirodu rata. Financijer razvoja novih tehnologija je uglavnom vojni sektor i to američki sektor. Vojni sektor, naravno, u posljednje vrijeme i Rusi pridaju veliko značenje tome. Prema tome, rat se nastoji nametnuti kao humanitarna misija. Ono što mediji nama danas plasiraju jesu slike prognanih ljudi, pojedinačne ljudske sudbine, mi biramo tu empatiju prema tim ljudima i tako dalje. Ono što me svjedočimo, to je zapravo rat se dobiva ratom informacija. Vojni uspjeh ovisi o mogućnosti stvaranja i korištenja informacija u odnosu na neprijatelja. Imamo diktat, snimaka, emocija, mediji preuzimaju argumentaciju političara. Tako, na primjer, znate, u Hrvatskoj, kada dolaze, znači, ove izbjeglice, onda vam stalno nalaze neke žene, djecu, neke ljude, iscrpljene, koje gaze po rijekama i tako dalje. Znači, stalno nastoje mediji upravo utjecati putem toga na vaše stare. Ono što je, kako se mediji danas plasiraju putem Al Jazeere, CNN-a, ne znam, elektronskih medija, Fox News-a, ali i Guardiana i ostalih, New York Times-a i ostalo. Znači, imate ovako, nema vlastitih gubitaka. Znate, sjedite doma u dnevnoj sobi i onda odjedan put ispred vas se nižu bukvalno slike rata. Kad je počeo Zaljevski rat u Bagdadu 1991. godine, ja se tog sjećam, onda je nebo nad Bagdadom bilo osuto, to je bio spektakl, rat kao spektakl. Znači, jednostavno je bilo tim projektilima, bombama, kako vam rekla, zapadni čovjek je naprosto slavio tu pobjedu Amerikanaca i tako dalje. Vi ste zapravo imali jednu sliku jednog obasjanog neba, a dole nitko nije pokazao te tragične sudbine ljudi koji su bili izloženi tim strašnim bombardiranjima i razaranjima. Znači, izvještavanje je, mediji izvještavaju trenutno, neposredno, u realnom vremenu, što zaista nije točno, međutim, u takvom kontekstu nestaje obzor razumijevanja, znači, horizont razumijevanja i horizont smisla, možemo govoriti da se događa jedan kraj razmišljanja. Mi vjerujemo zapravo da imamo jednu sliku, da znamo što se događa, međutim, to nije točno, znači, uvijek postoji ti redatelji,
Znači, ono što bi vam ja preporučila kod tih medijskih izvještaja o ratu, ne vjerujte vlastitim očima. Ovo ću vam samo kazati, tu Pustinjsku oluju, znači kao informacijski rat, upravo sam rekla, rat u živo, spektakl, reality show. CNN se javio kao novi akter vojne realnosti. Ratno izvještavanje je temeljeno na informacijama prethodno pripremljenih mobilnih timova i vojna cenzura. Do tada vam se ratovanje vodilo na način, na primjer, da vam novinari nisu imali ili bi dolazili, bili su, puno je bilo istraživačkih novinara, recimo tijekom rata u Vijetnamu i tako dalje. Međutim, sad su američki PR stručnjaci odlučili da novinarima zapravo dijele informacije, šakom i kapom, ali kontrolirane informacije. I onda što su napravili? To vam je ta tehnika novog izvještavanja i ratovanja, zapravo da novinari se ukrcaju na transportere i idu zajedno sa vojskom i onda vi imate podatke, imate snimke koje se onda da... Znači, uvijek vam postoji neka priča kao medijska manipulacija. Tijekom Zaljevskog rata je bilo zapravo ta priča da je u Kuvajtu u jednoj bolnici Saddam Hussein pobio 370 i nešto beba da ih je izvukao iz inkubatora. To uopće nije bila točna priča, na kraju se vidjelo, međutim, CNN i svi informatori, znači, oni su jednostavno pustili jednu djevojku, to je bila tadašnja 15-godišnja djevojčica, koja je davala takve podatke, koja je pričala te priče, cijela priča je došla i pred Vijeće sigurnosti. Kasnije se vidjelo da je priča lažna i da je to bila kćerka kuvajskog ambasadora UN. Znači, kod napada na Irak, druga priča je isto bila potpuno prisutna, a to je da Irak posjeduje, Saddam Hussein, da posjeduje oružje za masovno uništenje. Iako je Međunarodna agencija za ovo oružje, jednako kao čak i CIA, utvrdila da oni to ne posjeduju, ta informacija je toliko plasirana preko medija da je na kraju taj rat kao humanitarna misija jednostavno krenio. Imate dalje. Uvijek sad vam je najbolje ocrniti. Naprimjer, kada je moja čer bila jako mala, onda ona kada bi spomenila Osama bin Ladena, ona se tresla. To je bila baba roga. Jer je na taj način je taj čovjek zapravo bio prikazan u medijima kao najstrašniji akter, kao najstrašniji, kao nekakav nadčovjek sa nekim nemogućim sposobnostima, znači, tako da onog trenutka, na način koji je Amerika izvršila njegovo ubojstvo, je duboko nedemokratski i duboko je opasan za buduće. Način na koji Amerikanci koriste bespilotne letjelice, da netko ko sjedi u Nevadi ili dala su i prima za to $200,000 godišnje, da se igra zapravo elektronske igrice, znate, i da može, to su neke stvari o kojima mi ne razmišljamo, da jednostavno Obama ima listu, znači ljudi koji treba ubiti. Među njima je, prije 2-3 godine pisala sam o tome, bila 17-godišnja djevojka, danas vjerojatno ta djevojka ima 20 godina, ako je živa, znači koji ono značuje kao opasnim teroristima. I da nalog tim tipovima koji sjede u vojnim bazama i on se kao elektronskim igricama igra, znači, i onda promatra, recimo, u Afganistanu, Somalija, Jemen, Pakistan su strahovito na udaru bespilotnih letjelica i on pronađe tamo nekoga i onda ga samo nacilja, hop. Tako je stradalo u Afganistanu, Jemenu, Somaliji, Pakistanu i tako dalje, jako, jako puno ljudi, jer su Amerikanci sebi dali za pravo da gađaju, znači, sprovode, da gađaju vjenčanja, da gađaju neke obiteljske proslave i tako dalje, i da jednostavno kažu, žao mi je, to su kolateralne žrtve, znači nisu pogodili teroristu, nisu nikoga, nego, eto, ali su mislili da je. Dakle, to je nešto što na kraju je poljuljalo povjerenje u međunarodni poredak, ali to je jedna druga tema o kojoj možemo razgovarati.
Ovo sam isto dala jedan primjer kada se srušio, znači, Saddamova statua 2003. u Iraku. Onda su svi mediji izvještavali kao da su oduševljeni Iračani, međutim, kasnije je ta cijela priča izašla u javnost. Amerikanci su prije rušenja tog spomenika ogradili taj trg, dovukli, srušili ga i onda nije uopće bilo tu ljudi, znači nije uopće bilo Iračana. Ja vam ovdje govorim o čemu je riječ. Novinari i snimatelji postaju dio oružanih jedinica i taktika je zapravo šokiraj. Mi tim snimkama, tim susretima čemu se nalazimo zapravo Samo sam još htjela jednu, evo tu je jedna preporučena literatura koju sam vam htjela dati. Ali sam vam htjela reći o Arapskom proljeću i korištenju društvenih mreža. Znate, Arapsko proljeće je jedna romantična vizija nečega što se događalo. To je bilo, zaista ljudi su bili nezadovoljni režimima na sjeveru Afrike, to već sve dobro znamo. Međutim, način na koji su američke tajne službe zapravo izmanipulirale te ljude putem društvenih mreža, Twittera, Facebooka, općenito interneta i YouTube-a, je vrlo, vrlo poseban. Ono što je, naprijed možda ne znate, ali je činjenica da su, recimo, egipatska vlada u jednom momentu bila ograničila, znači prisustvo, uvela je cenzuru, znači nije se moglo pristupiti Twitteru i YouTube-u i Facebooku. Međutim, Google je tada uveo posebnu aplikaciju, znači za mobilne telefone, putem koje je opet prevladan taj link. Ono što danas svjedočimo, znači da ta Facebook revolucija na sjeveru Afrike proizvela je užasna razaranja, užasne i tragične ljudske sudbine, da su mediji debelo, debelo odgovorni za ovu situaciju. O situaciji u Siriji neću niti govoriti koliku odgovornost nose mediji. Evo, hvala vam, ja ostajem otvorena za vaše pitanje. Koliko ih ima?